Dragi gledatelji, dobar vam dan na početku još jedne emisije na dnevnoj bazi, prve ovaj tjedan. Naša gošća je direktorica Turističke zajednice grada Dubrovnika, Ana Hrnić. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, nedavno je u medijima bilo objavljeno kako je interes za bukiranje porastao za 600%. Jesu li takve brojke uopće moguće, jesu li one realne? Pa mislim da je teško još uvijek razgovarati o nekim konkretnim brojkama kad pričamo o nekom porastu i pomicanju bookinga, da booking krenuo jest, to možemo reći i potvrditi, da su nekako ove novosti koje dolaze konkretno iz britanskog tržišta pobudila jednu dozu optimizma, odnosno dale su nam nekakav datum, neki okvir kada možemo reći da evo, da uhvatit ćemo se za to, možemo reći da možemo očekivati oko tog sredine svibnja, dakle da će se da će putovanja međunarodno zapravo postati i moguća bez ovih restrikcija koje su trenutno na snazi. Međutim, kažem, za neke točne, konkretne, precizne brojke vezano za booking je još uvijek, ja bih rekla, rano. Mislim da u ovoj situaciji definitivno last minute booking će biti vrlo zastupljen, tako da preostaje nam u biti tek vidjeti što će to brojčano značiti. Ali je svakako dobra vijest i pozitivno da se kreće. Britanci su u posljednje vrijeme, nažalost, često upravo u medijima po negativnome, i britanski soj koronavirusa je tema, činjenica da je lockdown tamo gotovo trajnost postao. Kakva su vaša iskustva i kontakti sa stalnim partnerima s tog tržišta koje je nama glavno? Kod njih ipak ima interesa za doći, čim to bude moguće. Tako, interes veliki definitivno postoji. Vidimo i da proces procjepljivanja kod njih ide dosta brzo i dobro, tako da se nadamo da će se i to nekako, da će nam i to ići u svakom slučaju u prilog. Činjenica je i da zapravo sve njihove aviokompanije najavljuju svoje letove, da bi povezanost trebala biti izvrsna, također govori u prilog činjenici da interes veliki zaista postoji, ali evo, znamo svi, uvjerili smo se tijekom cijele ove, evo, već sad godine, da je teško davati neke najave jer epidemiološka situacija nam zapravo diktira sve, kako nama, tako i našim emitivnim tržištima, tako da svakako će o tome značajno ovisiti sami tijek zapravo događanja kada će sve skupa krenuti. Ali vidjeli smo, kad govorimo o Britancima i lani, kakvu smo situaciju imali, dakle čim su se uspostavili letovi sa britanskog tržišta, koliko je nama značajno porastao broj dolazaka i noćenja, znači oni su naši vjerni gosti koji, sigurna sam, jedva čekaju, dakle, kad će se stvoriti uvjeti da nam oni mogu i doći u značajnim brojkama, što, kažem, zaista vjerujem, reakcije s tržišta, informacije su takve, ali evo, nadajmo se povoljnoj epidemiološkoj situaciji i bržem procjepljivanju. S kakvim sredstvima turistička zajednica sada raspolaže, ona diktiraju aktivnosti? Upravo to. I evo, teško je sad u ovakvim okolnostima zapravo i predvidjeti taj tijek zapravo financijski, kako će to sve skupa izgledati, jer i mi naravno ovisimo direktno o broju ostvarenih noćenja, što nam je, kažem, vrlo teško u ovakvim okolnostima i predviđati. Spomenuli ste kredit, dakle mi smo dogovorili, odnosno odobren nam je kredit u iznosu 5 milijuna kuna, koji ima rok korištenja do 31.5. Dakle, to će biti datum kada ćemo mi trebati odrediti koliki uistinu iznos od tog dogovorenog i odobrenog iznosa će nama biti zaista i potreban. Vjerujem da ćemo evo sad kroz ovaj nadolazeći period, sada kroz ovaj treći mjesec, imati malo ipak svi skupa jasniju sliku o tome kako će nam ta sezona izgledati. A kao što ste i sami spomenuli, definitivno sve aktivnosti ovise značajno, naravno, o budžetu, odnosno o našim prihodima. Tako da značajno smo ograničeni nego u normalnim vremenima, naravno, tako da se stvarno svaka kuna se važe više puta. Teško je, vidimo, i procijeniti koja tržišta, kako, kada, jer jednostavno sve se to mijenja iz doslovce iz dana u dan, ali evo, mislim da mi nekako tu balansiramo dobro. Nadam se da nam neće biti potrebno svih 5 milijuna, ali ukoliko bude, to ide, dakle, sve u promociju i iskoristit će se sigurno na najbolji mogući način. Što se sada radi na promidžbi, kamo je ona usmjerena uz ovu situaciju koja je sada?
Da, pa evo, dakle, mi već tijekom, od početka godine smo započeli sa raznim promotivnim aktivnostima na različitim tržištima. Evo, spomenimo tržište SAD-a, naše također uz veliko. Veliko, tako je, naše veliko tržište uz tržište Velike Britanije. Tu je u tijeku jedna velika kampanja, možemo reći, sa, dakle, radi se o oglašavanju putem Insight magazina United Airlines, American Airlinesa. Također u planu je, evo, sad ćemo to, čim nam se malo ovdje smiri situacija, nadamo se popuste mjere, snimati jedan promotivni video koji će se zatim prikazivati na svim letovima i svim avionima American Airlinesa. I ono što je također evo otpočelo sada sredinom drugog mjeseca je dakle plasiranje jednog video materijala u Dubrovniku na 73 zračne luke diljem SAD-a na 1705 ekrana. To bi nam trebalo zaista osigurati jednu vrlo, vrlo veliku vidljivost na tom nama značajnom tržištu. Kad usporedimo Britance koji su na prvom mjestu, Amerikanci nisu zapravo toliko puno iza njih, ili? Amerikanci su nam dakle u 2019. bili na drugom mjestu. Oni sad, evo i tijekom ove godine, mislim nije lako sada govoriti o nekim brojkama jer su dosta niske, sad i na početku smo godine, oni su stalno pri vrhu, tako da bez obzira na sve ove restrikcije koje jesu, oni su zaista tu prisutni, a ono što je nama bitno, dakle biti prisutan na tom tržištu, bez obzira recimo, evo sad se priča, nema direktne linije, nažalost, je li ove godine, ali sva kako mi smo tamo dobro pozicionirani i moramo ostati vidljivi cijelo vrijeme jer postojaće i drugi načini da nam gosti s tog tržišta dođu, tako da očekujemo ih u značajnom broju. Za slučaj da situacija na britanskom tržištu ne bude toliko dobra da nam britanski gosti mogu doći, postoji li opcija, odnosno mogućnost da Amerikanci ih zamijene i popune tu eventualnu rupu? Pa mislim da je teško da nam zapravo Britance itko može zamijeniti, kako ste rekli, popuniti tu rupu, jer jednostavno onda, mislim, imamo taj udio Amerikanaca koji je isto dosta visok, sad teško, zaista to je tradicionalno naše tržište broj jedan i mislim da u smislu neke nadoknade će to biti jako teško. Međutim, mi smo osim naravno ta dva naša ključna tržišta usmjerili naše aktivnosti i na mnoga druga tržišta koja su uvijek bila prisutna, ali su se nekako u ovoj cijeloj krizi i pandemiji sada nametnula, možda malo isplivala na neka viša mjesta i ostvarili neke značajnije poraste. Evo primjerice tržište Ukrajine, tržište Poljske na kojima ćemo također, evo pripremili smo određene aktivnosti, evo plasirat ćemo ih po svoj prilici kroz četvrti mjesec, ovisno naravno o razvoju daljnjem epidemiološke situacije. To je sve, kao što sam spomenula, jako je važno zapravo u ovim vremenima biti fleksibilan kod provođenja tih aktivnosti, jer nešto možda što danas nam izgleda izvjesno, sutra ispadne malo drugačije, tako da evo tako u tom tonu s partnerima i dogovaramo, dakle, i sve naše kampanje, provođenje istih, kako bismo pogodili zapravo onaj pravi trenutak koji će nam donijeti najbolji rezultat. Kad kažem aktivnosti, što po tim mislimo? Primjerice, evo, nema turističkih sajmova koji su bili i poznati i dosta posjećeni, sve se nekako preselilo online. Tako, evo, sajmovi su nam svi manje više sada online, komentirali smo, teško je to sve funkcionira tehnički dobro, međutim osobni kontakt teško ipak da nešto može zamijeniti. Tu su mnogobrojne i prezentacije, webinari koji dobro, zaista dobro funkcioniraju. Planu nam je sada baš i za četvrtom mjesecu sa našim kolegama iz predstavništva i jedna prezentacija, webinar na tržištu Velike Britanije, također i Ukrajine koju smo spomenuli, pa i sa Slovenijom nešto dogovaramo. Međutim, mi željno iščekujemo zapravo trenutak kada ćemo moći ponovno pokrenuti sve te prezentacije, pa i sajmovi, jeli naravno kada će se početi ponovno događati u živo, jeli? Ne znamo, sad teško je reći u kojem će to trenutku biti. Sad nam slijedi evo sajam ITB, sada kroz par dana na kojem sudjelujemo virtualno, ali evo, to je sad jednostavno to novo normalno kojim se prilagođavamo, ali nadamo se, kao što sam rekla, planiramo recimo i u Sloveniji jednu
uživo prezentaciju, nadamo se, baš smo razgovarali, vjerojatno bi peti mjesec bio optimalan u slučaju da epidemiološka situacija bude povoljna i da bude moguće s obzirom na mjere tako nešto i organizirati, tako da to je ono što je u planu. Ukrajina također, prezentacija i virtualna i uživo, tako da evo vidjet ćemo sve, kažem, kako će se stvari odvijati, ali je toga zaista čitav niz zapravo aktivnosti takve vrste na kojima mi sudjelujemo cijelo vrijeme, pa evo, tako planiramo i nastaviti. Samo smo kratko spomenuli, ali naša sezona uvelike ovisi o tome koliko će biti letova do naše destinacije. Tako je, vidjeli smo i to smo se lani uvjerili zapravo koliko smo mi ovisni o letovima, da smo gotovo pa isključivo aviodestinacija. To je ono što nas je u odnosu na ostatak Hrvatske zapravo lani najviše i pogodilo. Ove godine svakako, evo, u kontaktu smo naravno redovnom sa Zračnom lukom Dubrovnik, najave su zaista izvrsne, međutim, činjenica je da je i to podložno zaista svakodnevnim promjenama, tako da treba pratiti situaciju, što mi svakako i radimo, ali po tom pitanju mislim da postoji razlog za optimizam. U ovoj godini jako su se važnim pokazali i domaći gosti, i njima ste se okrenuli. Točno tako, mi smo lani, evo, dakle, odmah početkom zapravo te sezone koja je lani bila pomaknuta, tako malo odnosili na normalni period, se okrenuli s našim aktivnostima značajno prema domaćem tržištu i to je urodilo plodom, možemo reći, jer Hrvati su nam bili na razini godine na prvom mjestu. Ove godine također u tom smjeru se krećemo i planiramo i već i provodimo određene aktivnosti od nekih nagradnih natječaja putem društvenih mreža do većih kampanja koje su zapravo spremne. I evo sad ćemo vidjeti, s obzirom da nam ide nam Uskrs, tu očekujemo također značajan udio naših gostiju, tu pripremamo također neke aktivnosti. Vidjet ćemo sad malo, evo čekamo i mi zapravo da vidimo kako će nam ova epidemiološka situacija, što nam nosi, jer evo vidimo da nam trenutno baš to nažalost ne ide u prilog. Nadamo se da će se ipak do tada stabilizirati i da ćemo, evo, da će to biti, ajmo reći, neki početak sezone. Izvjesno je za reći da, dakle, u tom periodu Uskrsa i cijelog zapravo četvrtog pa i petog mjeseca računamo najviše na naše domaće goste i goste iz regije, dok nekakav ozbiljniji promet sa drugih naših emitivnih tržišta mislim da je realno očekivati od lipnja. Stay Safe kampanja je Hrvatske turističke zajednice koja je pripremljena. Dakle, ne tiče se toliko turističke zajednice grada Dubrovnika, ali ipak dijelom da. A to je u svakom slučaju jedan sjajan projekt. Vidimo koliko je zapravo u ovim okolnostima pandemije važno slati poruku zapravo i kreirati imidž sigurne destinacije. Mi smo kao grad zapravo lani već počeli, ajmo reći, djelovati lokalno na tom području, komunicirajući zapravo i priču o lazaretima i komunicirajući pozitivno tada epidemiološku situaciju koju smo imali prema našim tržištima, tako da ja bih rekla da smo mi započeli komunikaciju te važne poruke već tijekom naših prethodnih promotivnih aktivnosti. Ovdje ćemo naravno vrlo aktivno sudjelovati u cijeloj toj kampanji, jer mislimo zaista da je ključno sada poslati poruku da smo odgovorni, da se pridržavamo svih, dakle, je li protokola zdravstvenih koji su na snazi. Pozivam naravno sve dionike da se priključe projektu i vjerujem da će nam to svakako biti jedan zaista dodatan snažan alat u promociji Dubrovnika i Hrvatske kao sigurne destinacije. Izazovno je planirati u svim sektorima, u svim ljudskim djelatnostima. Koliko je sada izazovnije u turizmu u odnosu na, recimo, neka normalna vremena? Puno je izazovnije, evo, kod sam, mislim, sve, kao što ste rekli, u svim segmentima je to jednostavno tako. Vidimo da planovi jednostavno su tu da bi se mijenjali. To nam je sad nekako postala realnost, ali evo, spomenuli smo i sve te kampanje, dakle, i situacija sa tržištima se mijenja. Mijenja se situacija što kod nas, što na tržištu. Dakle, sve mora biti jako fleksibilno.
Jako je teško predvidjeti i same, kao što smo rekli, i prihode. Sve je to kompletno drugačije, ja bih rekla, jednostavno nema usporedbe o funkcioniranja u normalnom vremenu kada su sva ta odstupanja, kad se točno zna što se može očekivati, odstupanja su u par posto gore-dole, mislim, vrlo, vrlo niska. Sad je to ono kompletno nešto drugačije i zaista nije lako planirati, ali evo kažem, prilagođavamo se, važno je biti jako fleksibilan, nema, jednostavno to je ključno. Jer vidimo, evo, mi smo u 12. mjesecu kad smo radili naš plan, računali da će i procijepljivanje ići nekim bržim tempom nego što se to na kraju dogodilo. Nismo tada razmišljali o ovim novim sojevima koji se pojavljaju, jednostavno iz dana u dan imamo neke nove situacije. I ova epidemiološka situacija trenutno koja je kod nas, nažalost, ni njoj se možemo reći nismo nadali, jer uspoređujući se sa cijelim ovim periodom prije kad je pandemija na snazi, mi smo stalno tu bili nekako među boljima i dobri, evo sad se i kod nas ta situacija promijenila, tako da zaista evo ništa nije lako predvidjeti, ali evo kažem, zato treba upravo konstantno sve pratiti, primati sve informacije, raspolagati s njima na pravi način i donositi odluke, što nije trenutno, puno je naravno lakše u normalnim vremenima i normalnim okolnostima, međutim evo, tu smo da se prilagođavamo i nema nam druge. I da li je to situacija koja je zahvatila cijeli svijet, pa tako i turizam, zapravo u cijelom svijetu situacija je tu negdje slična, zar ne? Ma točno tako, evo mi nekako smo skloni uvijek gledati to onako mikro, dakle samo lokalno. Mikro lokalno, što je okej, ali vidimo da jednostavno cijeli svijet i cijela ta industrija, ne samo kad govorimo o turizmu, nego sve, jednostavno sve je zahvaćeno, sve je pogođeno i nadajmo se, evo, pitanje koliko će to trajati, kad ćemo se mi vratiti opet u nekakav normalan život, mislim da je to jako teško trenutno i stručnjacima bilo kakve vrste predvidjeti, jer evo, to je zaista jedna situacija koju mislim da prije godinu i nešto dana, mislim da nam je svima to bilo nevjerojatno i nemoguće uopće pojmiti da se tako nešto može dogoditi, ali evo sad smo tu koliko toliko naučili s tim živjeti. I ono što je recimo utješno kad pogledamo lanjsku tu sezonu, kad pričamo o nekim najavama i planovima za iduću, kad vidimo, dakle, lani smo imali puno više nepoznanica, puno veći bio strah, ja bih rekla, nego što je to sada, ipak sad smo nekako se naučili živjeti s time. Pa opet, kada su se stvorili uvjeti, doduše, nažalost, to je kratko trajalo, ali kada su se stvorili uvjeti da se može putovati bez nekih značajnih restrikcija, ta putovanja su se uistinu i dogodila. Sad ipak nekako su stvari, rekla bih, posloženije, ipak malo lakše predvidive nego što je to bilo lani, tako da vjerujem da zaista će i taj rezultat popratiti biti tu situaciju. Posljednjih mjeseci intenzivno se govori o COVID putovnicama, dakle svojevrsnim potvrdama, onima koji su preboljeli, odnosno onima koji su se cijepili. Mislite li da bi tako nešto bilo dobro i kod nas i je li izgledno da se tako nešto uvede? Pa evo, mislim, to bi, dakle, trebalo biti, vjerujem da će biti dogovoreno na razini Europske unije. Svakako, što se tiče restrikcija, općenito vidjeli smo lani situaciju kada je svaka država nekako donosila odluke za sebe i neka pravila za sebe. Vjerujem da ove godine idemo u smjeru da se to nekako donese zajednički i da se cijeli taj proces zapravo malo ipak pojednostavni i olakša. COVID putovnica, evo, puno je tu rasprava o tome kako i na koji način bi to trebalo funkcionirati, ali smatram da bi definitivno trebalo olakšati ipak, dakle, putovanja ljudima koji su cijepljeni i koji su eventualno prebolili, sad kako će već to struka epidemiološka definirati koliko je to ili to sa 3 mjeseca ili kako već to nam preostaje za vidjeti, ali evo, vjerujem da će se iznaći nekakva rješenja da se cijeli taj postupak zapravo što više pojednostavi, jer mislim, evo, vidimo i po sebi svi da, kako bih rekla, ako moramo negdje otići pa se vraća doma pa biti u izolaciji, da to ne funkcionira tako jednostavno. A evo, zato kažem, mislim da je ključno, definitivno je ključno, uz naravno povoljnu epidemiološku situaciju, da je ključno da te procedure budu što je moguće
jednostavnije i operativno što izvedivije kako bi nam se olakšalo svima zajedno. Ono što je bilo zanimljivo u prošloj sezoni kod Britanaca, oni koji su se zatekli na godišnjim odmorima ili su već imali dogovorene odmore kod nas, bili su spremni odraditi izolaciju nakon što se vrate, samo da bi došli. To je svakako sjajno. Mislim da tome puno doprinosi činjenica da evo i mi smo se tome prilagodili u ovih godinu dana. Dakle, ta mogućnost, odnosno i obaveza kako kod koga. Dakle, rada od kuće, znači on jako imaju mogućnost raditi od doma. Mogu sjajmo to tako reći i priuštiti tu karantenu po povratku. Međutim, opet kažem, to ipak zaista komplicira značajno svima život i putovanja, tako da se nadamo da će uz, kažem, stabilizaciju pomalo i te epidemiološke situacije i porast udjela procijepljenih, da će se to polako nekako stabilizirati. Evo, naglasili ste tu usuglašenost, ujednačenost u nekim kriterijima kako bi operativno to funkcioniralo. Kratko ste bili spomenuli zdravstvene protokole, oni su svima obvezujući, a o njima se u medijima baš ne može puno čuti. Da, svakako, evo, to mi se trudimo, dakle, sve novosti, sve što se događa, sve nove... Ima ih stalno, dakle, objavljivati na našim web stranicama. Pratimo to zaista ovako dosta aktivno i putem sustava e-vizitor kako bi našim iznajmljivačima i svima ostalima to bilo dostupno na više strana. Znam da nije lako, kažem, biti u toku sa svime jer se zaista situacija tu konstantno mijenja, ali evo mi se trudimo to komunicirati na najbolji mogući način i na stranicama Hrvatske turističke zajednice. Također su dostupni sve pitanja i odgovori zapravo svi vezana za i putovanja i sve restrikcije koje jesu na snazi, ali evo vidimo kao sami da se i te mjere stalno mijenjaju, prilagođavaju situaciji, tako da evo, moramo biti informirani. Spomenuli ste iznajmljivače i ta se slika u Dubrovniku ponešto promijenila. Govora je o tome da je manje iznajmljivača sada. Je li to točno? Da, pa evo imamo prema zadnjim podacima nekih 250 obveznika, odnosno 1200 kreveta manje. Situacija za njih svakako nije laka, nije za nikoga, pa tako ni za njih. Evo mi smo prošli tjedan imali naš forum obiteljskog smještaja ovaj puta. Je on bio online, nažalost, lani smo ga uspjeli taman prije početka pandemije držati uživo. Ovaj put je bio online, ali mislim da je bio dosta ovako uspješan, rekla bih. Mislim da smo s temama bili dosta informativni, da smo pružili zaista korisne informacije i planiramo to evo, u normalnim, evo ponovno se vraćamo okolnostima, bismo to radili jednom godišnje pred sezonu jer bi to bilo recimo dovoljno da se prođu neke novosti, da se neke informacije podijele, međutim u ovim vremenima shvaćamo i vidimo i sami da jednostavno te sve informacije i situacije se toliko često mijenjaju da ćemo svakako do sezone imati još bar jedan, ako ne i više sličnih. Ne mora se to nazivati uopće to nešto pre, kažem, ne mora biti forum, ali neke vrste webinara, nečega gdje ćemo moći ažurirati, odnosno pravovremeno informirati sve o svim relevantnim informacijama. Ima li zabrinutosti među iznajmljivačima? Evo, kakva su ova nedavna iskustva? Da, pa svakako da ima puno pitanja, ima zabrinutosti zbog toga, evo kažem, mi smo se potrudili na forumu što se tiče pitanja, bar odgovoriti na sva ona pitanja i dotaknuti se svih tema koje njima mogu biti od koristi, koje su im relevantne, koje možda nemaju priliku sami naravno tražiti i pronaći. Evo tu je baš i gospodin Maslač iz Zračne luke rekao i ovim putem poručujem da i što se tiče turističke zajednice iz Zračne luke i svih uključenih, da zaista da smo mi uvijek dostupni za sva pitanja na bilo kojim putem, telefonom, mailom.
I zaista da se ljudi ne libe zazvat, dignu slušalicu zazvat, pita što god ih zanima, jer nije jednostavno uspjeti informirati svakog pojedinačno da svatko dobije neku informaciju koja je za njega relevantna, ali upravo zato, evo, kaže, mi smo, nas dosta često svi isto tako pitaju vezano za letove, konkretno za najave. To je isto nešto što se stalno i konstantno mijenja i evo, pozvali su dakle od strane Zračne ruke i mi pozivamo naše strane da zaista da u svakom trenutku nam se svi mogu obratiti sa bilo kakvim pitanjem, mi ćemo se potruditi dati točan i ažuran odgovor. Pitanje testiranja isto je važno i za turizam. Mislite li da bi bilo dobro uvesti testiranje odmah na aerodromima, pa tako i u Zračnoj luci Dubrovnik? Da, pa to je isto bila jedna od tema na našem forumu. Tako je, dakle, trenutno se traži PCR. Te što, nažalost, nije moguće provesti na Zračnoj luci. Ukoliko bi se prihvatili ovi brzi testovi, ali to je opet ono, vraćamo se dakle na neku regulativu koja bi trebala biti ujednačena kako bi se to moglo i provoditi. Ukoliko bi se počeli priznavati ti brzi testovi, onda bi to bilo moguće operativno odraditi na Zračnoj luci, što bi u svakom slučaju jako, jako puno utjecalo na cijelu tu jeli proceduru i pojednostavnilo bi stvari maksimalno i to bi nam jako puno značilo. Sve to pa i cijena svih vrsta testova koji su kod nas relativno visoki ipak utječu na odluke gostiju pri izboru destinacije. Tako je u svakom slučaju da utječe, zato kažem moramo se svi nekako prilagoditi, uspostaviti što jednostavnije, dakle što je moguće jednostavnije te protokole i procedure kako bismo bili spremni za sezonu. Teško je donositi predviđanja, a ona se ipak stalno traži. Što će biti sa sezonom, kakva će biti sezona? Teško je zaista, evo, donositi predviđanje. Ono što sad ovako kako to izgleda realno, to smo više puta ispomenuli, dakle, mislim da je realno očekivati da sezona u punom jeku, koliko je to moguće, dakle, u ovim okolnostima, krene sredinom lipnja. Mislim da je to izvjesno. Ono što je dobro i što vjerujem da bi zaista tako moglo i biti, da će se ta sezona produžiti i tako trenutno taj booking i recimo izgleda. Trend je taj da se dosta bukira ovaj drugi dio sezona. Zvone već sada, tako da vjerujem da mi možemo zaista odraditi dobar i srpanj, i kolovoz, rujan, pa i listopad, tako da ukoliko nam sve okolnosti budu... I kod kako nas bi, i na upravo emitivnim tržištima. Točno, to je uvijek jako važno naglasiti, jer kod nas, dakle, iako da je kod nas povoljna situacija, ukoliko je na emitivnim tržištima ta epidemiološka situacija nepovoljna, automatski se, dakle, opet stvari mijenjaju, kompliciraju i utječu na naš rezultat. Tako da, evo, nadajmo se i višoj procijepljenosti, bolje epidemiološkoj situaciji, pojednostavljivanju svih ovih protokola vezanih za putovanja, testiranja i sve što uz to ide i vjerujem, kažem da možemo zaista od sredine lipnja pa sve do kraja listopada zapravo očekivati dobre rezultate ukoliko nam se sve okolnosti ipak poslože. Svo ovo vrijeme kritika javnosti na račun kompletnog sustava turističkih zajednica u Lijepoj našoj ne jenjava. Kako se s time nosite? Da, pa dobro, znate što, to je ovakva vremena, jednostavno donose naravno i različite vrste prozivki, što je razumljivo, ljudi su nezadovoljni, situacija nije dobra, svima je teško, kaže, mislim, svi u konačnici, i evo ja sad mogu govoriti u sve osobno ime, niko od nas nije bio spreman realno prošle godine na ovakvu jednu, ipak mislim, kompletno nepredvidivu situaciju, tako da kažem, uvijek uvažavamo rado neke konstruktivne kritike, ukoliko možemo na bilo koji način to promijeniti, to i radimo, ali mi zaista maksimalno radimo na vidljivosti Dubrovnika na našim emitivnim tržištima, na komuniciranju važnih poruka, informiranju, tako da vjerujem da u konačnici sve te naše aktivnosti će dati rezultate. One su često vidljivije na emitivnim tržištima možda nego lokalno, ali evo kažem, tu je zaista čitav niz raznih okolnosti koje utječu u konačnici na naše rezultate, tako da evo, borimo se, što da kažem, mi se zaista trudimo i evo, vjerujem da će to
dati rezultate. Nadamo se da hoće. Od srca vam hvala za ovaj razgovor danas. Hvala vama najljepša. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz program LTV-a.